dodjela nagrada i priznanja Hrvatskog društva katoličkih novinara održana je u sjedištu Hrvatske biskupske konferencije u Zagrebu. Dobitnicima je nagrade i priznanja uručio predsjednik Odbora za sredstva društvenih komunikacija HBK, zagrebački pomoćni biskup Monsignor Mijo Gorski. Medijskim djelatnicima zahvalio je na uloženom trudu i radu te potaknuo na daljnju ustrajnost. Poručio je da se, bez obzira na teškoće i oporbu, Božja riječ nikada ne vraća natrag bez učinka. Naš je to jedini i najvažniji zadatak, širiti evanđelje Isusa Krista. I tko god to čini na svoj način, u svojem mediju, svojom osobom, zapravo čini veliko djelo na koje nas je Isus sve pozvao. Obično govorimo na dan medija o različitim ili teškoćama ili zadaćama koje bi mediji i katolički novinari trebali imati pred sobom ili vršiti ih, ne smijemo zaboraviti da je najvažniji čovjek, najvažniji medij čovjek. Svaki od nas govori, ne mora ništa reći, a opet govori. Na temelju pristiglih nominacija, društvo svake godine dodjeljuje nagrade. Za životno djelo nagradu je primio fra Gabriel Jurišić, član Franjevačke provincije Presvetog Otkupitelja. Godišnju nagradu primila je Anđela Jeličić-Krajcar kao jedina hrvatska akreditirana novinarka pri uredu Svete Stolice. A dobitnica nagrade za najbolju mrežnu stranicu s kršćanskim sadržajem ove godine je Hrvatska katolička mreža. Dodijeljena su i priznanja za ovogodišnje obljetnice djelovanja novinara i uredništava katoličkih medija. Hrvatsko društvo katoličkih novinara već dugi niz godina dodjeljuje nagrade u povodu Svjetskog dana sredstava društvenih komunikacija i na taj način želi dati potporu svima onima koji djeluju ili u katoličkim medijima ili kroz svjetovne medije promiču katoličke, kršćanske, evanđelske vrijednosti. Ono što je specifično u ovim našim nagradama, to je da kolege predlažu kolege, dakle prate i rad novinara i uredništva, i mogu reći da za naše nagrade uvijek je jako puno nominiranih i da onda stručni žiri ima teškoće kako će odlučiti, jer uvijek se radi doista o onima koji kvalitetno odrađuju svoj novinarski ili urednički posao, s obzirom da naše Hrvatsko društvo katoličkih novinara, koje pod ovim imenom djeluje od 90. godine, okuplja ne samo novinare, nego i urednike, one koji proučavaju medije i komunikacije, fotoreportere, snimatelje, dakle želimo zahvatiti sve one koji na bilo koji način rade u toj našoj medijskoj njivi gospodnjoj. Fra Gabriel, dobitnik nagrade za životno djelo, zahvalio je Bogu na svemu što mu je dao i osvrnuo se na proteklih više od 50 godina svoga djelovanja u našem medijskom prostoru. Progovorio je o svojim počecima u bivšoj Jugoslaviji, o ideji komunizma i borbenom ateizmu koji je tada vladao. Bogu treba zahvaliti što nam je to sve dao, ali treba zahvaliti i dobrim ljudima. I ako zahvalimo i Bogu i ljudima, onda smo riješili sve. A svoju ulogu treba reći: Bože moj, dao sam mi život i tolike druge darove. Ako sam ja nešto dobro učinio na tvoju slavu, onda opet to tvoje nije moje. Ja tako mislim. U tim momentima početi raditi nešto kao katolički novinar i u tisku, bila je po mom mišljenju jedna vrlo važna zadaća svih, posebno svećenika i mnogih katoličkih laici koji bi rado radili. Bojali se radi posla, puštali sa posla, progona i drugih stvari. Proto mi smo morali početi. Nitko se ne može reći da ne zna za ime Živka Kustića. To je bio čovjek, najprije obični seoski župnik u Žumberku i posljedan istaknuti novinar u onoj državi koga se čak i partija bojala. Eto, tako je trebalo raditi. Od jednog malog čovjeka stvorio se veliki novinar. Mladim novinarima, sadašnjim i budućim medijskim djelatnicima dao je ohrabrenje i poticaj, te poručio: svaki katolički novinar mora reći, ja moram odrediti svoj posao dobro, a to jest raditi za istinu. Istina će nas provoditi. I ako budu zatim išli, bit će dobro. Drugo, ne može svak biti novinar. Treba steći određenu razinu kulture. Ne može polupismeni jedan seljak biti katolički novinar, pa ni partijski novinar. Nažalost, mnogi partijski novinari samo to. Zato bi trebalo da kršćanske novinare poštuju pravila kulture, pravila znanja, pravila istine, pravila poštenja, a onda se potruditi da uvijek iznose i brani istinu. I ako tako budu radili, sve će tehnika ostaviti do samo o sebe. Najprije treba ono osnovno, prvo, glavno. Ja sam Božji poslanik, ja ljudima donosim istinu i Bog me vodi.
Isus je rekao, ne izabraste vi mene, nego ja izabrah vas. Dakle, on je mene izabrao kao čovjeka, on je mene kao kršten, on je mi izabrao kao fratra, on je mene izabrao za novinara. E kad me je on izabrao, barem bi zahvalen se prav njemu, moram taj posao dobro obaviti. 93-godišnji fra Gabriel, diplomirani teolog i filolog, najprije je predavao grčki i latinski jezik u Sinjskoj klasičnoj gimnaziji. Glavni je urednik zbornika Kačić od 1974. a napisao je, prevodio i uredio brojne knjige, monografije i znanstvene članke, te je pokrenuo više listova i časopisa. Bio je ravnatelj gimnazije i sjemeništa, vikar i definitor provincije Presvetog Otkupitelja, generalni vizitator provincije Svetog Čirila i Metoda i Svetog Križa Bosne Srebrene. Član je mnogih društava, vijeća i institucija, te dobitnik brojnih nagrada i priznanja.